Djeca su naša budućnost i ulaganje u njih znači bolji grad. Zbog toga počinje veliki projekt dogradnje dječjeg vrtića, čime ćemo osigurati vrhunsku predškolsku skrb za svako dijete sa područja grada. Osim toga, za našu smo djecu osigurali i sjajne kulturne, sportske i društvene prilike. Obnovili smo i adaptirali Centar za kulturu Rudar, kroz koji mogu konzumirati, ali i sudjelovati u kulturnom sadržaju. Od danas ta je infrastruktura dodatno proširena jer otvaramo obnovljeni Sokolski dom, prvotno izgrađen prije 90 godina. Time dobivamo još jedan prvoklasni objekt za višestruku namjenu. Osim kulturnog, Sokolski dom imati će i sportski sadržaj, te se tako nadovezuje na sjajnu sportsku infrastrukturu koju nastavljaju teniski tereni, vanjska sportska igrališta za košarku i rukomet sa novom gumenom podlogom. Tu je i dom lokalnog treće ligaša i škole nogometa Šuderka sa novim tribinama te sportsko-rekreacijski centar za Lešće sa reprezentativnim ribičkim domom. Osim za ribolov, sportsko-rekreacijski centar koristi se i za obiteljska druženja, baš kao i šetnica Svete Barbare sa izletištem Fusek gdje možete provesti čitav slobodni dan sa djecom i uživati u besplatnoj vožnji skelom. Skelarenje je sada i službeno nematerijalno kulturno dobro, a mi pazimo da najmlađi u zabavu upijaju i našu tradiciju i našu kulturu. U tu svrhu razvijamo i naše interpretacijske centre. Konačno, tu je i sigurnost. Gotovo sve ulice su po projektu aglomeracije dobile novi asfalt, a u svakoj se trudimo napraviti i nogostup. Te danas gotovo sva djeca cijelog grada mogu do škole sigurno. Još od 2019. pokrenuo sam inicijativu za pješačku biciklističku stazu do Čakovca, a taj se projekt trenutačno privodi kraju. Također, kako živimo na rijeci, ulažemo i na riječni prijelaz, koji ima turističke, ali i praktične svrhe. Osim nove skele Križovcu, za koju su sredstva osigurana, postavit ćemo i malu skelu za prijevoz pješaka u centru grada. Vizure se našeg grada sasvim mijenjaju i drugačije su nego prije, počevši sa ulazom s kojeg smo maknuli granični prijelaz pa prema izlazu do svih naselja. Ništa manji standard nemamo ni za ostala naselja, a u svima je obnovljena i uređena sportska i kulturna infrastruktura i u svima težimo izgradnji pješačkih staza te osiguravanju dodatnog sadržaja za najmlađe stanovnike. Djeca mogu sigurno biciklima do Peklenice, a uskoro će to moći i do Lapićine. Briga za djecu i briga za njihovu budućnost reflektira se i kroz sadašnji odnos prema našem okolišu. Baš zato kupili smo poduzeće Murs Ekom i kroz njega višestruko podigli ekološki standard. Jednako tako, briga za djecu je i briga za bolji standard i baš zbog toga smo izgradili gospodarsku zonu Brezje, a u sljedećem razdoblju krećemo i u njeno proširenje. Predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića upozorili smo na probleme velikih odšteta Hrvatskim šumama, pa je novim zakonom ta stavka ispravljena, čime je grad uštedio više od 600.000 eura iz svog proračuna. Nova sportska dvorana uskoro kreće u energetsku obnovu, za što smo osigurali gotovo 1 milijun eura koje je osigurala Vlada Republike Hrvatske putem EU sredstava. I budite sigurni, tu nećemo stati. Za naše najmlađe osigurat ćemo i rođendaonicu i u tu smo svrhu kupili prostor u centru grada jer zabave djeci ne smije nedostajati. Sada zapravo možemo reći da će osnovna škola uskoro biti dograđena jer je stigla suglasnost na idejni projekt. A ovih dana će Županija Međimurska kao osnivač poslati prijavu, a na kasnu jesen mogla bi zapravo početi dogradnja. Grad je vrlo aktivno sudjelovao u pripremi toga projekta, a želim zahvaliti Županiji Međimurskoj na suradnji i potpori za taj projekt. Sredstva su osigurana od Vlade Republike Hrvatske putem MPO, pa ovim putem Vlade Republike Hrvatske također zahvaljujem. A osim na najmlađe, mislimo i na sve ostale generacije, a posebno na starije i ranjive, pa tako već 4. puta provodimo projekt Zaželi, čime osiguravamo skrb i pomoć brojnim starijim osobama. Nemojmo zaboraviti, kad bismo nabrojano ostvarivali iz svog vlastitog proračuna, trebalo bi nam čitavo stoljeće. A ovo je zahvaljujući sredstvima Vlade Republike Hrvatske i sredstvima koje je ona osigurala putem EU fondova ostvareno u svega nekoliko godina.